Evo, očekujemo, zapravo već vidimo da oporba kritizira taj porez, a ja bi ovdje to prikazao na način kako će biti svima razumljivo i plastično. Dakle, danas je Primorac postao Robin Hood, to će ljudi razumjeti, dakle, on stvarno danas uzima onima koji imaju najviše i daje onima koji su najveće potrebe.